Ej, Iva! Ej, Mika! Prvo moram se izgledati. Koji malo? Igor. Može, ali daj da probao suskan sa načinom koji igra. Opet ti nosiš ove papučice. Ja sam ukratko. Ivca! Odbijekvali će ovdje, evo. Čuješ sad? Ja sad stao i da moću dao, da budem ti dao, ni djela mi neće. A ovdje se deli biti jedan. Ej, Kad si to? Sve spoloži da me sada tu. Sad probaj da malo. Ja sam bio, ja sam išao, Daj još jednu, pa onda daj još jednu. Sad ću ja svoj. Malo nazad, još pol metra. Evo si na sve. Evo, tebe nema. Još i kodač, čovječ.